Kakve uopće poveznice ima Bitcoin sa Meksikom i zašto je uopće važno da o tome pričamo? Vi ste na kanalu Kripto Teme i upravo s tom temom se sada bavimo i zato ako još niste subscriber, slobodno se pretplatite na ovaj kanal svakodnevno nekoliko zanimljivih videa iz kripto svijeta, tako da vjerujem da ćete ovdje pronaći dosta toga zanimljivog za vas. Ovako, idemo odmah u Meksiku. Ricardo Salinas Pliego, inače treći najbogatiji Meksikanac težak je 14 milijardi dolara. Znači, čovjek tamo nema što nema. On je vlasnik Azteco banke. E tu stvari počinju biti malo zanimljive. Banka Azteco, znate koliko ima klijenata? 18 milijuna klijenata i Ricardo Salinas je već nekoliko puta u posljednjih godina pokušao probiti tu priču da njegova banka bude prva i glavna i najveća banka u Meksiku koja će svim svojim korisnicima omogućiti čuvanje Bitcoina tamo na računu kao što čuvaju svoju valutu i kupovinu i prodaju Bitcoina revolucionarni potez jel' tako pričamo o 18 milijuna korisnika u zemlji koja ima 128 milijuna stanovnika. Znači, Meksiko ima 128 milijuna. I svih ovih godina njega su tu minirali, nikako mu nisu dali da ide na taj potez. Inače, on osobno je isto veliki zagovaratelj Bitcoina i privatno, ako izdvojimo tu njegovu priču sa njegovom bankom Azteka, on je i 2022. godine ljudima preko Twittera, doslovno je pisao preko Twittera, kupite Bitcoin, holdajte Bitcoin, ovo su sve povoljne cijene, samo kupujte, kupujte, kupujte i tako dalje. Znači, čovjek je baš ono pro Bitcoin. E sada idemo dalje. Imamo drugu ličnost u Meksiku. Indira Kempes. Indira Kempes, senatorica, ona je baš ono totalni zaljubljenik u Bitcoin. Ona je išla toliko jako da je pokušala progurati 2022. godine uh, priču kao u El Salvadoru, znači ono doslovno uh, Bitcoin legal tender, znači revolucija. Toliko je jako ona pro Bitcoin. Međutim, nije ni to prošlo. Politika ju je i tu istisnula i tako dalje. I sad dolazimo do gdje se priča totalno onako postaje zanimljiva, zamršena, gdje želim vam reći što se može događati kad se samo jedan detalj poklopi. To ne mora biti Meksiko, to može biti neka druga država. Ovako, Indira Kempes, senatorica, je odlučila ići u predsjedničku kandidaturu. Ona je odlučila da će ona biti iduća predsjednica Meksika. Wow. I sad zamislite, imamo situaciju da vam sutra predsjednica Meksika postane osoba koja je pro Bitcoin orijentirana, osoba koja obožava Bitcoin, koja kupuje osobno Bitcoin, koja je već pokušala staviti Meksiko kao Bitcoin legal, legal tender u, Bitcoin, u Meksiku i tako dalje. Koja se onda vrata otvaraju Ricardo Salinasu i svim sličnim investitorima, milijarderima i tako dalje, vlasnicima banaka, vlasnicima kompanija, itd. Sve vam je jasno. Međutim, to se ne mora dogoditi u Meksiku. Ne mora ni na sljedećim predsjedničkim izborima u Americi pobijediti pro Bitcoin kandidat, ali jednom hoće. Imamo jako puno zemalja u svijetu Svijet je velik, jel' tako? Međutim, kad mi pratimo sve te teme vezane za Bitcoin, vezane za takve novosti, vezane za Bitcoin adoption, vezano za zakone, vezano za uh, Bitcoin legal tender vamo, Bitcoin legal tender tamo, ova tema, ona tema, mi nekad zaboravimo jedan drugi podatak. A taj podatak je da će se stvari posložiti ovako i onako, samo ne znamo kojom brzinom, ali podatak koji je nama, nekad zaboravimo ga je taj da Bitcoina može biti samo 21 milijon. I ne može ga biti više tehnički, ne može ga biti nikako više. Može ga biti samo manje. Kažu stručnjaci, kažu oni koji prate malo duže ovu priču da Bitcoina može biti koliko? Možda 17 milijuna, 18 plafon. Ikad. I onda ljudi jednostavno vrijeme će im proći i oni će se okrenuti reći će čovječe pa ja svih ovih godina sam ignorirao tu priču čekao sam jednog dana kad se nešto poklopi i onda se sve to poklopi cijena je otišla gore jednostavno ste zakasnili tako da neću vam ja reći kupite Bitcoin, ne daj bože vi ćete sami sa sebe za sebe donositi odluka, zato jer ja vam to ne mogu ni reći uostalom jer nisam niti financijski niti kripto savjetnik ja vam jedino mogu dati savjet da pogledate još neki video tu na kanalu ima ih stvarno dosta da se pretplatite na ovaj kanal. Kad otvorite video sljedeći koji ćete pogledati da ga prokomentirate, važan mi je vaš stav i da vas pozovem da se vidimo uskoro već u idućem videu.